Dobro jutro, dobrodošli u DM Bio kuhinju. Ljeto nam je pred vratima i zato ćemo vam danas napraviti sladoled od kokosa. Za što ćemo koristiti kokosovo mlijeko i kokosovo brašno kao dva glavna sastojka. A tu ćemo još koristiti i agavin sirup, biosmeđi šećer, namaz od jagoda i ribizla, slatko vrhnje, kiselo vrhnje i tamnu čokoladu. Pripremu našeg sladoleda započet ćemo sa slatkim vrhnjem, kojeg ćemo izmiksati u šlag. Kada smo napravili naš šlag, stavit ćemo ga malo sa strane i zatim ćemo početi miksati smjesu za naš sladoled. Prvo ćemo uzeti kokosovo mlijeko koje ćemo dobro malo protresti. Stavit ćemo oko 200 ml. Nakon toga ćemo staviti biosmeđi šećer. Stavit ćemo 7 žlica šećera i dodat ćemo kiselo vrhnje. Kiselo vrhnje, kao i ostala vrhnja, sadrže mliječnu kiselinu koja djeluje na ljepotu kože. Sada ćemo sve to dobro izmiksati. Kada nam se počnu pojavljivati mali mjehurići na površini, kao što se nama pojavljuju, znači da je smjesa dobro sjedinjena, da se šećer otopio. I sada ćemo dodati našeg prirodnog zaslađivača agavin sirup, koji je duplo rijeđi, ali zato duplo slađi od meda, stoga trebamo oprezno s njim dozirati. Evo 2 žličice agavinog sirupa smo dodali. I još ćemo malo za kraj dodati kokosovog brašna. I sve ćemo još jednom dobro izmiksati. Naša smjesa za sladoled od kokosa je gotova. Sad ćemo ju dodati šlagu kojeg smo prethodno izmiksali. I sve zajedno ćemo još jednom dobro sjediniti. Naša smjesa za sladoled je gotova i sada ćemo je prebaciti u posudu. Koju ćemo staviti u zamrzivač 3 do 4 sata da dobijemo lijepi sladoled od kokosa. Nakon 4 sata u zamrzivaču, naš sladoled je gotov i sada ćemo ga servirati. Dodat ćemo malo tamne čokolade. I za kraj ćemo dodati malo namaza od jagoda i ribizla. Naš sladoled od kokosa je gotov. Uživajte u ljetnim danima i dobar tek vam želim.